što vidiš ti šta ozgovo. Šta ovdje tu nema 50 metara, rekao ti je Miško, možeš ovam prije jedno 50 metara. Evo ovdje, tu. Gdje? Ako možeš ovako samo ravno ući tu. Nema, ja 4 metara zapis. Gdje su žice nešao, Bog te, a prošao sam? Gdje su prošao sam, žice, evo ovdje su. Znaš, svijeta. Aha. Ovdje tri ove lice tu. Aha. Nek se skloni da se mogu krenut nešao.